vaš? Dva puta sam ga gledao, prvi put sam, jučer sa ženom. Kakav je vaš super dojam? Kakav je dojam film? Sigurno nije impresivan, kao što je netko rekao ovih dana, jer kome je impresivan taj, nema pojma o kinematografiji, ali je zabavan, smiješan je. I naravno, vidio sam da je netko komentirao da film ukazuje na monstruoznost medija. Ha! Više politike nego medija. Dakle, najveća budala u tom filmu je američka predsjednica, njezin sin, koji je šef njezinog personala, chief of staff, i drugi političari i generali, a novinari su prikazani kao primijenjeni cinici. Na kraju se Kate Blanchett i napije. Od jada, ali pokazuje jednu ljudsku crtu. A vidjeli ste kako je završila Bell Street. Predsjednica Orléans. To prezime nije slučajno, zavljeno. Ivana Orlanska, koja je pojela zubata ptica. Dakle, bilo je budala na kraju. Zabavan film, ako se hoćeš nasmijat, super. Ali nije impresivno.